Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti Slavonske televizije. Grad Osijek danas i sutra slavi Dan nacionalnih manjina, kojih je prema podacima čak 22. Većina ih je okupljena oko kulturno-umjetničkih udruženja, a primarna im je zadaća očuvanje i promocija baštine i identiteta. Najljepše od svoje kulture i baštine pokazali su danas i svojim sugrađanima na središnjem Osječkom trgu. Šareno je i veselo danas bilo na trgu Ante Starčevića u Osijeku. Romska zajednica pokazala je tradicijske plesove i bogate narodne nošnje. Riječ je o mladima iz Romskog resurnog centra u Dardići. Članovi nastupaju diljem Hrvatske i inozemstva. Ja sam jako sretan i ponosan. Evo i sinoć smo imali nastup u Belom manastiru. Danas smo u Osijeku, imali smo i Đurđevdan. Pripremamo se za predstojeće nastupe. Sve više mladih počinje opet nakon korone dolaziti u udrugu, zbog čega sam ja jako sretan. Koliko su upoznati zapravo sa svojom tom nekom i folklornom baštinom, ali općenito zapravo sa identitetom zajednice? Ovi koji su duže u udruzi, jasno da poznaju i govore naš jezik starorumunski, a ovi novi njih tek uvodimo u cijelu tu našu priču. Tradiciju i običaje čuvaju i druge manjinske zajednice. Jedna od dugovječnih u gradu je češka manjina. Mnogi su Osjećani češkog podrijetla bili, poznato je, graditelji najljepših secesijskih zdanja. A danas češka zajednica nastoji očuvati vrijednu baštinu kroz pjesmu, ples i gastronomiju. A ovo novije vrijeme radi se zapravo jednom malom broju pripadnika manjine koji su poželjeli malo se družiti i njegovati jezik i posebno pjesmu. To je najviše možda prisutno, pjesma. Imamo pjevačku i dobru glazbenu skupinu, imamo etno skupinu i likovnu. Tako da dosta vrijedno se radi. I na štandovima ostalih udruga manjinskih zajednica, srpske, rusinske, slovenske i drugih, mogla su se kušati tradicionalna jela i slastice. A gradsko vijeće grada Osijeka prije 2 godine, 9. svibnja, proglasilo Danom nacionalnih manjina. Tom odlukom gradskog vijeća, proglašavajući Dan nacionalnih manjina našega grada, baš na Dan Europe, dakle sutrašnji 9. svibnja, dati je jedan dodatni značaj njihovom postojanju i djelovanju u našem gradu, jer sudjeluju oni u svim našim manifestacijama, ali evo da je jedna samo njihova. Tako da, drago mi je da je ovoliki odaziv i dakle samih nacionalnih manjina, njihovih vijeća i predstavnika, ali i sugrađana koji su došli vidjeti ovo šarenilo boja i mirisa. No, mnoge se manjine susreću i s brojnim izazovima, pa je svaka potpora dobrodošla. Svakako tu želim izdvojiti operativne programe za nacionalne manjine u kojima je decidirano navedene aktivnosti i mjere za poboljšanje položaja svih pripadnika nacionalnih manjina lijepe naše domovine Hrvatske. Pred nama je velik posao, jako puno toga se napravilo za sve građane Republike Hrvatske, a tako i za pripadnike nacionalnih manjina, no i još jako puno toga moramo napraviti kako bi svi mogli i dalje živjeti u jednom duhu tolerancije, pluralizma. Manifestaciji na središnjem Osječkom trgu nazočili su i predstavnici Vijeća nacionalnih manjina, a proslava se nastavlja sutra i to programom Razgovori s knjigom u Staroj pekari u 19 sati. Duga je i bogata tradicija veslanja u Belišću iz kojeg je potekao i čuveni Matija Ljubek, a ova je tradicija i danas snažna i aktivna. Belišće je tako danas bilo domaćin dvostrukog kajakaškog i kanuističkog natjecanja, prve utrke Kupa Republike Hrvatske i majskog turnira gradova. Belišće je danas ponovno bilo središte hrvatskog kajakaškog sporta. Na dvostrukom natjecanju sudjelovalo je više od 220 kajakaša i kanuista iz 10 hrvatskih klubova. Nastupio je veliki broj mladih nada, uključujući one iz kluba organizatora natjecanja Kajak kluba Belišće. Među njima bio i Filip Arsenića, koji je jučer na natjecanju u Slavonskom Brodu ostvario sjajne uspjehe. Jučer sam osvojio 4 zlatne medalje na regati Slavonskom Brodu. To je, mislim, početak moje sezone sada i također sam osvojio pehar za tu memorialnu utrku
i danas očekujem iste rezultate. A to se i danas ostvarilo jer Filip je odnio medalje u nekoliko disciplina. U okviru majskog turnira gradova održana je memorijalna utrka Matija Ljubek u kanuu jednog leku na 500 metara, za koju su dodijeljena i posebna priznanja. U njoj je kajak klub Belišće uspješno predstavio Bruna Mesić. Za svaku trku se pripremamo cijelu zimu i cijelu sezonu za svaku trku. U biti ova trka će biti posebna po tome što je u Belišću naš klub organizira, pa bi trebalo opravdati očekivanja i da se vidi da nešto radimo. Majski turnir gradova ove godine održan po čak 51. put, dok je utrkom Kupa Hrvatske u Belišću i otvoreno ovogodišnje natjecanje. Posebnost je što je u oba natjecanja nastupio veliki broj mladih kajakaša i kanuista. To je od najmlađeg uzrasta, znači škola kajaka, pa sve do mlađih juniora, dok u majskom turniru gradova nastupaju i seniori. I naši najbolji sportaši kajakaši iz cijele Hrvatske. Organizacija dvostrukog natjecanja bila je svojevrsni test za kajak klub Belišće, koji je najtrofejniji klub u gradu te jedan od najtrofejnijih u Republici Hrvatskoj. Iz godine u godinu, evo pogotovo i sada kako je nova ekipa u samome klubu, osjeti se i ta nova energija, ali osjeti se novi zamah. Samim time i puno više djece, puno više onda krajnjih natjecatelja, jel, koji predstavljaju kako klub, tako i naš grad. Majski turnir gradova i Kup Republike Hrvatske dio su i ovogodišnjeg obilježavanja Dana grada Belišća, a koje se održava od sredine travnja do sredine svibnja. Marijini obroci, humanitarna organizacija, svakodnevno brine o prehrani školske djece u 20 zemalja diljem svijeta. U Hrvatskoj je organizacija došla 2009. a krajem mjeseca Osječki ogranak obilježit će 10 godina postojanja. Štand kod Kapucinske crkve u samom središtu Osijeka već je puno desetljeće rezerviran za volontere Marijinih obroka. Osječani hoće pomoći, a što nije teško jer svega par kuna može puno značiti. Prosječna cijena obroka za cijelu školsku godinu za jedno dijete je 132 kune. Danas Marijini obroci prehranjuju 2.279.490 i nešto djece svaki dan. Hrvatska 13.500 djece svaki dan prehranjuje u taj 23 kuhinje. Evo, tako da nam je da imamo poticaj, imamo razloga da i proslavimo, a i da poručimo svima i poželimo da nam se broj i poveća. Važnim ističu činjenicu kako se 93% od svake donacije potroši izravno za programe prehrane. To je moguće jer većinu posla obavljaju volonteri, uključujući čak 80.000 njih u Malaviju. Programima upravljaju lokalne zajednice, a obroti se pripremaju od domaćih namirnica. 10 godina rada u Osijeku proslavit će na Trgu Ante Starčevića 14. svibnja. Nastupit će učenici osnovnih škola Franje Krežme i Tina Ujevića, mali orkestar Tamburaške škole Batorek, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Željezničar, Vesna Coufal-Jajić, ženska klapa Alegre, pjevačko društvo Svetog Josipa i Duhos Band. Cilj nam je prvenstveno zahvaliti se našim osjećankama, osjećanima, našem gradu, našim donatorima, zatim proširiti i dalje priču o Marijinim obrocima. Program 14. svibnja počinje od 10 sati, a uz pjesmu i ples održat će se utrka udruge Zdravo trčanje. Prekogranična suradnja nije samo za kapitalne europske projekte, već može i obogatiti život i znanje osnovnoškolaca. Pokazali su to učenici Osječke osnovne škole Fran Krsto Frankopan, koji su u posljednjih godina sudjelovali u projektu Učim preko granica, gdje rijeke spajaju, a ne razdvajaju. Sve što su naučili na projektu pokazali su ovoga tjedna prigodom Dana svoje škole. Školarci Fran Krste Frankopana tijekom posljednje dvije godine učili su o hrvatskom sjevernom susjedu u Mađarskoj. Toliko je trajao projekt Učim preko granica, gdje rijeke spajaju, a ne razdvajaju, realiziran u suradnji s Nansen Dialog centrom i partnerima iz Pečuha. U okviru projekta učenici su pohađali radionice, radili digitalne priče, izložbu plakata i fotografija. Sudjelovao sam u projektu Učim preko granica i u projektu Teach. Tijekom dvije godine radili smo razne plakate, interaktivne karte i slično. Evo, sada je došlo vrijeme da pokažemo naše uratke i danas imat ćemo kaput kviz gdje će 20 najboljih učenika imati priliku otići na cjelodnevni izlet u Baranju. Surađivali sa Mađarima, radili razne projekte,
radionice i eto. Najviše smo sad za dan škole, znači osmišljavali, razgovarali smo kao koje će nam sve teme biti na štandovima, osmišljavali kao kako će izgledati. Projekt radimo dosta dugo, rekla bih 2 godine, odnosno cijeli 7. razred i sada 8. Na projektu smo radili jako, dosta online i radili smo interaktivne karte, kako izgleda naš grad Osijek, pojedine dijelove, opisivali smo kako izgleda i Gilelić. Ove pa godine uključeni su i svi drugi učenici Fran Krste Frankopana, ne samo oni koji su sudjelovali u samom projektu. Kroz gotovo sve predmete bolje su upoznali mađarsku kulturu, povijest, običaje i gastronomiju. Tako da su svi učenici od 1. do 8. razreda sa svojim učiteljima i razrednicima radili na temu Mađarske, pa su recimo na matematici obrađivali Rubika, Rubikovu kocku, na likovnom Viktora Vasarelija, poznatog umjetnika iz Pečuha, plesali su čardaš, mađarski ples, znači sve vezano uz mađarsku kulturu. Evo danas vidimo da se kuha i fiš, pekli su mađaricu, tako da evo upoznali su u potpunosti tu mađarsku kulturu koja je nama vrlo, vrlo bliska. Sve naučeno učenici su pokazali prigodom proslave dana škole, a koja je nakon 2 godine pandemije ponovno organizirana na način po kojem je škola i poznata. Uz nastupe osnovnoškolaca na hrvatskom, ali i mađarskom jeziku, bio je tu i veliki sajam na kojem se moglo kušati brojne gastronomske delicije hrvatske i mađarske, kupiti suvenir, zaigrati hrvatskopoli ili tematske nagradne igre. Biti kreativan i nešto naučiti. U Donjem je Miholjcu svečano otvoren 3. Prandau festival orguljaške i komorne glazbe. U dvorcu Majlat nastupio je poznati varaždinski ansambl Kamerata Garestin. Ansambl Kamerata Garestin okuplja vodeće hrvatske interprete glazbe 17. i 18. stoljeća i prvi je hrvatski ansambl angažiran i u Nizozemskoj, a gostovao je u Švedskoj, Slovačkoj, Njemačkoj, Austriji te Bosni i Hercegovini. 6 koncerata od svibnja do listopada Prandau festival čine jednim od najdužih festivala u zemlji. 11. lipnja tako nastupa Varaždinski komorni orkestar u Župnoj crkvi Svetog Mihaela Arkanđela. U srpnju na orguljama nastupa pijanist i orguljaš Edmund Andler Borić, a na tamborici ga prati Osječanin Mario Zbiljski. 3. izdanje Donjomiholjačkog festivala 23. listopada završava koncertom Osječkog vokalnog ansambla Brevis, ovjenčanog nizom domaćih i međunarodnih nagrada i priznanja. Ovogodišnje izdanje festivala u znaku je lijepih obljetnica, 170 godina od izgradnje orgulja na kojima se još uvijek svira, te 230 godina od rođenja glazbenika i vlastelina Karla von Prandaua. Rukometašice Osijeka ostvarile su veliku pobjedu u dvorani Zrinjevac u susretu 24. kola prve lige. Osječke plave su svladale Split koji se nalazi u gornjem domu ljestvice i to s visokim rezultatom 37-31. Rukometašice Osijeka ove sezone igraju toplo-hladno, znaju izgubiti od posljednje ekipe lige, a onda znaju iznenaditi favorizirani sastav kao što je to bio Split na Zrinjevcu koji je ove sezone u gornjem domu ljestvice. Osječanke su odigrale jednu od najboljih utakmica ove sezone, pokazale kako mogu parirati i po najboljim ekipama Hrvatske i na kraju posve zasluženo slavile sa visokih 37-31. Domaće plave igrale su čvrstu obranu i jaku brzu tranziciju prema naprijed i na taj način igre Crvene i Splita nisu nalazile rješenja. Od početka utakmice domaće su imale vodstvo pa ga povećavale na 5-6 golova viška, a na odmor se otišlo s 23-17 za Osijek. I u nastavku susreta, što je jako važno, tempo domaćih nije padao. Osijek je bio čak i bolji, pa i razlika veća, iako su u jednom trenutku Spličanke došle na -2, ali se domaće ponovno odvajaju.
Na kraju sasvim sigurna i uvjerljiva pobjeda Osijeka od 6 golova razlike, koja je ujedno i 9. ove sezone. Sjajan dan imala je odlična Lucija Humel, koja je zabila čak 12 golova za Osijek. 7 je dodala Petra Frančić, a po 5 zabile su Lea Hren i Josipa Jerčinović. Mislim da je ovo bila jedna od najneočekivanijih utakmica ovoga kola, općenito od svih, najuzbuđenija, najgledljivija. Znali smo da će Spličanke doći ovdje da nas pobjede, da daju sve od sebe. Ipak jesu Spličanke i Dalmatinci sa prgavom naravi, ali eto, mi smo pokazale da nismo kante za napucavanje, da ne pripadamo tom mjestu gdje jesmo sada, i to smo pokazali na terenu i pobjedile smo. Pa evo, odigrali smo jednu, rekao bih, napadački iznad korektnu utakmicu. Imali smo raznolikost sa svih pozicija, jako smo dobro trčali, mislim da smo u prvom poluvremenu jako puno potrošili ekipu Splita. U obrani to baš nije najbolje funkcioniralo, ali evo, uspjeli smo izvući na srca, na karakter, na htjenje, na želju, na borbu. Čestitam svojim djevojkama zaista na dobroj izvedbi, pokazali smo da vrijedimo, da možemo se nositi s najjačima. Osječanke sada nakon 24 kola drže 10. mjesto na ljestvici sa 19 osvojenih bodova, a u sljedećem kolu, koje se pak igra za 14 dana, gostuju kod Trogira, koji je pak ispod njih na ljestvici. Ukoliko ponove igru kao iz susreta sa Splitom, nema sumnje kako će se Osijek vratiti s bodovima s tog gostovanja. A igrači Futsal Osijeka bore se kroz kvalifikacije za povratak u prvu ligu. Osječani su u 3. kolu kvalifikacije u dvorani Zrinjevac ugostili aktualnog prvoligaša ekipu Šibenika i odigrali neodlučeno 6-6 u vrlo zanimljivoj utakmici, a pobjedu su ispustili doslovno 5 sekundi prije kraja susreta. Kakva rapsodija futsala ponovno u Osijeku na Zrinjevcu, gledatelji su doista sve mogli vidjeti. Preokrete u rezultatu, pa fantastičnu završnicu utakmice u kojoj je Osijek ostao bez oba boda 5 sekundi prije kraja. A zaslužili su pobjedu Osječani jer su pokazali dobar i atraktivan futsal, a i kvalitetu za igranje u prvoj ligi. Poveli su gosti i otvorili bolje utakmicu, iako domaći bijelo-plavi poravnavaju preko Pandurevića na 1-1, odlaze Šibenčani na 1-3, ali se Osijek opet vraća. I vodstvo 4-2, Osijek je stigao na 4-4. I ne samo to, sjajno drugo poluvrijeme. Igrači trenera Saše Voldina preokreću rezultat i vode sa 6-5. I onda se gosti vraćaju i na kraju sa igračem više u polju uspijevaju doći do 6-6 u posljednjem napadu na utakmici. Svejedno, unatoč ovom remiju, Osijek je u jako dobrom položaju za ulazak u prvu ligu, jer prve dvije momčadi od 4 u kvalifikacijama idu u elitni razred. Torcida vodi sa 9 bodova, Osijek je drugi sa 4, slijedi Šibenik sa 2 i Gorica s 1 bodom. A u sljedećem kolu Osijek gostuje kod Gorice. Ako nastave ovako igrati, sigurno se mogu nadati povratku u prvu ligu, još više pred svojim navijačima, gdje je Osijek puno uvjerljiviji, a opet je imao i podršku publike, posebice pred kraj utakmice. Danas je bio lijep i sunčan dan, a kakvo nas vrijeme očekuje na početku novog radnog tjedna, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Ponedjeljak na području Slavonije donosi djelomično sunčano i većinom suho vrijeme. No poslije podne je uz više oblaka ponegdje moguć lokalni pljusak s grmljavinom. Vjetar slab i umjeren, sjevernih i istočnih smjerova. Jutarnja temperatura između 9 i 13, a najviša dnevna između 22 i 25 stupnjeva. U Osijeku i okolici ponedjeljak donosi djelomično sunčano vrijeme. Poslije podne je ponegdje moguć lokalni pljusak. Vjetar slab do umjeren, sjevernih i istočnih smjerova. Jutarnja temperatura između 9 i 12, a najviša dnevna između 23 i 25. Utorak na području Slavonije donosi djelomično ili pretežno sunčano i uglavnom suho vrijeme. Vjetar slab, sjeveroistočni i sjeverni. Jutarnja temperatura između 7 i 11, a najviša dnevna između 23 i 25.
i u srijedu će biti stabilno, pretežno ili djelomično sunčano vrijeme. Vjetar većinom slab južnih smjerova. Jutarnja temperatura između 8 i 12, a najviša dnevna oko 25 ili 26 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u večerašnjim vijestima Slavonske televizije, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.